Doktor Franjo Tuđman, hvala na svemu što ste učinili za HDZ i za Hrvatsku ove 34 godine. Zagorski cug koji je digao cijelu dvoranu i dobit ćemo treći mandat za vođenje Hrvatske. Znate kako je njima teško. Oni se moraju boriti protiv vlade i protiv parlamentarne većine, čiji su uspjesi takvi da ih oni, da su na našem mjestu, jednostavno ne bi mogli ni sanjati. Moraju se boriti protiv vlade u Hrvatskoj u kojoj je zaposlenost najveća u povijesti, u kojoj je nezaposlenost najniža u povijesti, 5,9%. U kojoj su plaće narasle od 749 eura prosječne na 1239, u kojoj je medijalna plaća prošla 1040 eura, u kojoj je minimalna plaća porasla sa 414 eura na 840 eura, u kojoj su mirovine narasle za više od 60% i sada je sveukupna prosječna mirovina na razini od 580 eura. Moraju se boriti protiv prostignuća vlade koja je imala 6 krugova poreznog rasterećenja, nikada većeg. Moraju se boriti protiv vlade koja je, evo, na Damirov prijedlog nedavno donijela odluku o smanjivanju parafiskalnih nameta i neporeznih davanja. Moraju se boriti protiv vlade koja je izgradila Pelješki most, koja je na vrijeme izgradila LNG terminal, koja je probila drugu cijev tunela Učka, koja je izgradila koridor 5C u Hrvatskoj Baranji, mostove na Svilaju, most kod Gradiške, koja gradi cestu od Varaždina preko Ivanca Lepoglave i ovdje do Krapine, koja će, evo, Zoran zna bolje nego ja kad se otvaraju natječaji u Hrvatskim cestama, koliko koštaju i kad ćemo spojiti Mariju Bistricu sa ovom brzom cestom, koja je sada do Andraševca, ako ja se dobro sjećam, jednog od brojnih dolazaka ovdje u Županiju.